Dakle, ne piše se dobro. Ljevica je na izumiranju. Postoji li itko u ovoj državi tko ju može spasiti? Već tjedan dana odlukom dekana Vlatka Previšića na Filozofski fakultet u Zagrebu dovedeni su zaštitari. Nastavak je to sukoba dekana sa studentima, a sve zbog neslaganja oko sporazuma o suradnji Filozofskog i Bogoslovnog fakulteta koji traje već mjesecima. Aha, crvene brigade izdižu se iz pepela kao proletarski feniks. Obični kapitalistički mediji nisu u stanju prenijeti revolucionarne težnje današnje omladine, zato smo se zaputili na teren kako bismo istinu otkrili sami. Pogledajte u prilogu. Krenuo sam prema Filozofskom fakultetu i kako ne bi zaboravio put do kuće, ostavio sam si tragove na pločniku. Ako preživim horde anarho-ljevičara, ovi znakovi vodit će me do doma. I evo nas, napokon, Filozofski. Evo nas. Oko čega prosvjeduju ti studenti i gdje su? Rečeno nam je kako je dekan zaključao bioprostorije fakulteta i zbog toga studenti izlaze na stražnji izlaz, što znači da će se plenum održati na otvorenom i to tek za nekih sat vremena. I onda je odjednom pala noć. Onda je odjednom ponovo bio dan. Onda je odjednom ponovo pala noć. Onda su se noć i dan naizmjenice počeli izmjenjivati. Ali o čemu se zapravo ovdje radi? Kako je to krenulo? Prvo su se studenti Filozofskog pobunili protiv spajanja sa katoličko-bogoslovnim. Tako je. Da, to je još bilo prošlu studentsku godinu. Studenti Filozofskog su se pobunili, ugovor je odbijen na fakultetskom vijeću, održana je jedna velika anketa u kojoj je sudjelovalo pa nekoliko tisuća studenta Filozofskog, samo ih je 3 ili 4% podržalo zapravo potpisivanje ugovora. Pa zapravo onda još uvijek nisu bili prstenova družina, tek su tamo odlučili da su prstenova družina i onda nakon što su odlučili da su prstenova družina, onda zapravo je neko drugi odlučio da su oni prstenova družina i onda su odlučili da će hobiti oni mali, da će baciti prsten u vatru, u planinu, kod Saurona. Nije se odlučilo ništa zato što je dekan zapravo doveo do toga da se studentski predstavnici izbace iz vijeća. Dakle, oni su sad isključeni jer je raspušten studentski zbor. Jedan prodekan ode dao samu ostavku, druga prodekanica bude smijenjena, pa onda to ništa nema potporu fakultetskog vijeća, pa se postavlja pitanje je li to legalno ili nije. Mislim, malo je reći da su se poriječkali, ne? Mislim, realno lik mu je spičio samostrelom, sredlo ga je, ne? Točnije, izglasano je da prvo nepovjerenje dekanu, a onda da bi ga se trebalo smijeniti. Riješen je zbor od strane senata. Onda je studentima zabranio pristup prostoriji A001 koja se od 90-ih koristi od strane svih studenata, znači studentskog vijeća. Brod potone. Zaleta se u santu leda i brod se prepolovi. Totalna drama. Svemu tome su dovedeni zaštitari. Jedan dan su se pojavili ljudi u uniformama. Onda su oni istraživali nepoznato, jer je Mulder bio siguran da je istina tamo negdje. Je se boji da ako se ljudi idu u tu prostoriju će se obrazovati? Moglo bi biti. Ako se obrazuju će napustiti Hrvatsku, šta će nam takvi ljudi onda? Ne znam, to njega morate pitati. Ja sam još uvijek neobrazovan, tako da ja ne mogu davati takve informacije. Nego je sutra predviđena sjednica vijeća. Ali vijeća koje bi se trebalo držati bez studenata, svi umru. Evo, sve vam je jasno. I plenum je napokon počeo. Znači, plenum Filozofskog fakulteta u Zagrebu oštro osuđuje govor mržnje. Sada će, baš u maniri drevnih rituala demokracije na otvorenom mjestu, se izglasavati različite točke. Kako je ovo dizanje desne ruke? Zašto svaki put kad se izglasava nešto ovdje se visoko digne desnica? Jer toko Milanović, dakle slizivanje desnim biračima. Visoko se digla desnica, nisam primijetio. Da, pa zvuči se kao predsjednica država. Idemo sada pitati studente što misle o prosvjedu. Čekaj, je to plaćeno izvana? Pa mislim da je. Jer to vanjski lobiji odlučuju? Ja mislim da to podupire Živi zid zapravo. Živi zid vanjski lobiji? Je. Pa Živi zid, oni su ljudi gušteri.
Zašto ljudi ne piju ovdje više? Boje se. Koje droge sada studenti traže? Pa valjda lake. Ja sam došao danas da položim cijelu prošlu godinu, ali eto, nisam mogao ući na fakultet, oprosti mama, evo, opet ću biti prva godina, 3. put za redom. Dobro, dosta studenata, jer ima ovdje neki profesor koji nam može odgovoriti na pitanja. Vi ste isto student? Ne, docent na ovom fakultetu. Aha, onda ste vi protiv svega ovoga ako ste sa faksa. Ne, ja podržavam studente zato što smatram da su protustatutarno i nezakonito isključeni iz rada vijeća. A čekajte, a čim se to radi? Studenti što hoće? Jeftiniji alkohol, bolje droge? Ne razumijem. Pa ja sam inače isto član vijeća, mi smo u 6. mjesecu na sjednici u skladu sa statutom pokrenuli proceduru preispitivanja, odnosno proceduru opoziva dekana Previšića. Jel se slažete sa mnom da spajanje Katoličko-bogoslovnog fakulteta i Filozofskog fakulteta nije prirodno? Pa, ako me pitate... U smislu, nije prirodno, u smislu da je Bog želio stvoriti Katoličko-filozofski fakultet, bi ga stvorio. Da, pa ja smatram da to povezivanje nije, kako god ga nazvali. Mislim, možemo reći budite povezani u svoja 4 zida, ali realno na cesti, mislim, zna se što je tradicija. Da, to mislim da ne. Ali od malih Che Guevara očekivao sam puno više, pa gdje su interventna policija, vojska, pucnjava? Da vas pitam jednu stvar, ovo mi izgleda iznimno mirno. Studenti su evo ovdje mirni, nisu agresivni, ne konzumiraju alkohol. Kako onda planiraju promijeniti što? Pa upravo na takav način, oni su uvijek takvi bili. Dakle, i kad je bila ona prva velika blokada 2009. nije bilo niti jednog incidenta. Nakon toga je bilo još nekoliko blokada manjeg intenziteta. Nikad nije bilo nikakvog ekscesa. Nisam bio zadovoljan tim odgovorom, mora biti netko tko je stvarno odgovoran za ovako lošu atmosferu. Dakle, pa ti si redar na plenumu? Jesam. Zašto? Di su baklje? Di su noževi, transparenti? To se ja pitam iskreno i pitam se zašto smo uopće vani, zašto paradiram po parkiralištu Filozofskog fakulteta. Dosta hladno, mogli su kontejneri barem zapaliti. Mogli smo, da, možda. Ljudi to očekuju od studentskih nereda, zar ne? Naravno, bit će sigurno nekih nereda koje ćemo morati intervenirati. Podijelite anarhističke kuharice i ostale stvari. Nešto. Plinske boce, čuo sam da to jako funkcionira sa izvršnom i zakonodavnom vlašću. Plinske, pa okej. Uvažit ćemo vaše ideje u svakom slučaju. Jako razočaravajuće. Nadali smo se ovdje nekoj novoj oktobarskoj revoluciji, ali naravno na hrvatskom, dakle listopadnoj revoluciji. I tako smo ja i moj snimatelj Šoma morali ipak otići. Noć je već pala, a nemamo bubrege dovoljno kvalitetne za ovakvu vrstu revolucije. Neka je mladima sreća, i profesorima, i zaštitarima.